U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno i hladnije sa slabim, a u planinama umjerenim snijegom. Tokom dana ostaje slično vrijeme, na zapadu centralnom pojasu sa slabim, u planinama umjerenim snijegom, na jugu kiša, ponegdje kiše bit će i u nižim krajevima. Prema večeri prestanak padavina u djelimično smanjenje oblačnosti. Danas je najviša dnevna temperatura vazduha bila od 0 do 3 stepena. Najviša dnevna temperatura vazduha sutra od 0 do 5 stepeni. U ponedjeljak ujutro promjenjivo i pretežno oblačno i hladno sa mrazem, mjestimično u kotlinskim predjelima sa maglom. Tokom dana ostaje hladno vrijeme i pretežno oblačno. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 4 stepena. Utorak promjenjivo i pretežno oblačno u kotlinskim predjelima sa maglom ili niskom oblačnošću, suvo i hladno. Tokom dana slično vrijeme na zapadu i sjeveru oblačno. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 5 stepeni. U srijedu ujutro oblačno sa slabim snijegom, u Semberi snijeg samo ponegdje, a u Hercegovini u nižim predjelima sa kišom. Tokom dana i popodne zadržava se oblačno vrijeme sa snijegom. Najviša dnevna temperatura vazduha od -3 do 3 stepena.